svima i pozdrav svima. Danas je točno 6 mjeseci od onog razornog petrinjskog potresa i nešto više od godinu i 3 mjeseca od zagrebačkog potresa. Mi u SDP-u smo odlučili pokrenuti interpelaciju o radu vlade vezanom uz obnovu nakon tih potresa, zato što smatramo da ta obnova naprosto kasni. Obnova ne ide dobro, obnova se ne događa. Tragično je, i mislim da se oko toga svi možemo složiti, da se priča oko obnove i oko brzine kojom se obnova vodi svela na sukob između ministra Horvata i medija oko toga jesu li srušene 3 ili 2 kuće nakon godinu i 3 mjeseca od zagrebačkog potresa. Upravo zbog toga, ovom interpelacijom, želimo natjerati Vladu Republike Hrvatske da počne raditi. Evo, mislim da možemo reći da smo prve učinke interpelacije vidjeli i prije nego što je predana, jer se gospodin Plenković odlučio ne samo na nju referirati, nego i otići u Petrinju i prisustvovati određenim radnjama vezanima uz obnovu. I upravo to je naš cilj. Naš cilj je natjerati Vladu Republike Hrvatske da radi svoj posao. Ova vlada je više puta pokazala da radi samo onda kad se o njenom neradu počne javno pričati. I zbog toga, smatrajući da obnova debelo kasni, naša je obveza o tome javno govoriti. Ima, evo kao što je predsjednik rekao, 6 mjeseci nakon razornog potresa koji se dogodio sa epicentrom u Petrinji, mi se nalazimo u situaciji da na Baniji velik broj građevina, što stambenih, što gospodarskih, nije u mogućnosti da bude obnovljen, samo zato što se na njega ne odnosi zakon o postupanju s nezakonito izgrađenim zgradama. Naime, gotovo 90% gospodarskih objekata i 80% stambenih objekata koji su stradali u tom velikom potresu nije legaliziran. To je ključni problem koji muči stanovništvo područja Banije i onemogućava im zapravo aplikaciju na sredstva i na uplit države u njihovu obnovu. To nije nešto na što mi ukazujemo danas, 6 mjeseci nakon potresa, na to smo ukazali još u siječnju ove godine, kada smo tražili da se produlji rok iz zakona o postupanju s nezakonito izgrađenim zgradama za predaju zahtjeva za njihovu obnovu do sutrašnjeg dana, odnosno do kraja ovog mjeseca. Nažalost, vlada za to nije imala sluha, što više odgovorila nam je jednim vrlo interesantnim promišljanjem i paušalnim prijedlogom. Ona je tada naglasila da problemu treba pristupiti nakon detaljne analize učinaka propisa, nakon što se ustanovi šteta na takvim građevinama u Sisačko-moslavačkoj županiji. Nažalost, kao što možete i očekivati, vlada od tada pa do današnjega dana nije učinila ništa. Nije učinila analizu, a kamoli da je ponudila neko drugo rješenje kojima bi se pomoglo stanovništvu Banovine ili Banije.